zbog onečišćenja zabranjeno kupanje na 3 plaže u Novom Vinodolskom, a ne preporuča se ni kupanje na nekoliko kostrenskih plaža. U tijeku su upisi u srednje škole. U Primorsko-goranskoj županiji 2782 upisna mjesta u 124 razredna odjela. Tehničar za posluživanje i intermedijalni fotograf, novi programi. Građanima na Korzu predstavljene komponente male solarne elektrane te upute za izračun investicije u kućanstvu. Sutra na Kvarneru djelomice sunčano, mjestimice uz prolaznu naoblaku, puhaće bura. Kakvoća mora u Primorsko-goranskoj županiji je u 95% izvrsna, pokazuju uzorkovanja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, no crvenih točaka ima i ove godine. Ostatak u stvari može biti i nešto lošije kakvoće, što nam je najvažnije da upravo na tim lokacijama ispitamo eventualni uzrok onečišćenja i po mogućnosti ga i saniramo. Sezona kupanja već je počela, no ne i na svim plažama u Novom Vinodolskom. To je mikrobiološko onečišćenje koje je po svemu sudeći već sanirano. Iako su još uvijek 3 plaže, Zagor, Istok i Zapad i Bribirska obala, još uvijek pod oznakom zabrane kupanja, ali situacija je puna bolja i ako tako i ostane, jer neka mjere sanacije su provedene, će se iskinuti tijekom tjedna ta ploča. Zbog kemijskog onečišćenja za kupanje nije preporučljivo nekoliko plaža u Kostreni. To imamo na 2 plaže koje su praktički u industrijskoj zoni, već u samoj zoni INE, ali evo konkretno povišene koncentracije tih masnoća mineralnih ulja imamo detektirane na 2 plaže Klančić i pod Kvarovo i tamo ne preporučamo kupanje. Monitoring, odnosno provjera čistoće mora, provodi se svaka 2 tjedna od sredine 5. do kraja 9. mjeseca, odnosno 10 puta u sezoni. Čistoćom mora zadovoljni su i kupači na Kantridi. Ja živim tu 30 godina, ali sam prezadovoljna. Svaki dan sam na moru, kupam se po 4-5 sati, more jest friško, ali je odgovara. Vjerujte, išla sam i u Lučicu, malo onako je zagađeno. I bila se na preluku dole, kupala sam se, nije to to, ali ovdje. Super, ja sam tu od mladih dana i uvijek sam tu na Kantridi. Jeste zadovoljni sa čistoćom mora? Jesam. Što se tiče za čistoću, jesam. Za sada je dobro, i zadovoljan sam. Mm-hmm. Jer dolazim godinama tu i lijepo mi je tu. Mislim kako su ove sad napravili odvodnje i pročistače, da je to sad puno bolje. Puno bolje, a da može još malo bolje, može. Podaci o kakvoći mora prikupljaju se i na europskoj razini, a među 30 zemalja Hrvatska je godinama među 5 s najčišćim morem. S prvim danom srpnja na snagu stupaju nove odredbe zakona o trgovini i novi režim rada, prema kojem će u pravilu trgovine nedjeljom biti zatvorene, ali je trgovcima ostavljena mogućnost odabira 16 radnih nedjelja u godini, tijekom kojih će svoja vrata svojim kupcima ostaviti otvorena. Tu neradnu nedjelju ću znači provesti sa svojom obitelji u najbolje što mogu, što nam je do sada nedostajalo. Više ćemo se družiti i sve ono ćemo nadoknaditi što nismo prije mogli. Pa meni je drago što će biti slobodne nedjelje, jer naravno svi moji prijatelji i rodbina koji rade su uvijek slobodni nedjeljom i uvijek se ide negdje ili na izlet ili negdje. A mi naravno ostajemo raditi. Iskoristit ćemo i dobro. Prodavači su naravno ovu zakonsku odredbu jedva dočekali, no uvijek će biti kupaca kojima ovo neće odgovarati. Ja vjerujem da će u početku biti nekakvih pritužbi, primjedbi dok se malo ne uhodamo. Vjerujem da da. A za sad kako vam izgledaju radne nedjelje? Da li bude ljudi, da li su gužve ili nema nikog? Bude, naravno da bude. Ljudi dolaze s djecom, sa psima i šeću, pogotovo kad je kiša. Da, to su oni pretpostavljam šetači, ali ne i potrošači. Da, više manje je tako. Evo kako će to izgledati na primjeru najvećeg trgovačkog centra u Rijeci. Tower Center će raditi prve 3 nedjelje u srpnju, kako bi posjetioci, odnosno kupci, mogli tijekom sniženja kupovati. Nakon toga
Radit ćemo zadnju nedjelju u mjesecu kolovozu i prve tri nedjelje u rujnu. To je zbog početka školske godine, kako bi isto tako se kupci mogli pripremiti za taj novi početak školske godine, jesenske kolekcije i slično. U listopadu će kupcima biti na raspolaganju dvije radne nedjelje, 8. i 15. listopada, te su naravno mislili i na blagdansko vrijeme koje svi vole provoditi u shopping centrima. I radit ćemo u razdoblju od 12.11. do 24.12. u periodu pojačane potrošnje. Mnogi su se u odluci uglavnom vodili senzonalnošću i dinamikom posjećenosti, stoga nemaju isti raspored, što će zasigurno zbunjivati kupce. Ja mislim da taj zakon baš nije neko najsretnije rješenje, niti za trgovce, trgovačke centre, niti za kupce. Mislim da će se jedna velika zbrka stvoriti na ovaj način, da više kupci neće znati, jer će svako od nas izabrati neku drugu nedjelju i u principu ako želiš otići u kupovinu morat ćeš gledati po web stranicama, ne znam, na internetu tražiš što radi, što ne radi. Ostaje za vidjeti kako će to funkcionirati i u praksi, koja se na sličan način već provodi u europskim zemljama iz okruženja. U tijeku su prijave za upise u srednje škole. U Primorsko-goranskoj županiji u novoj školskoj godini učenicima je na raspolaganju 2782 mjesta u 124 razredna odjela. 31% ukupno učenika srednjih škola u našoj županiji pohađa gimnazijske programe, čak 76% pohađa strukovne programe. 3% su učenici u umjetničkim školama i 1% su programi za učenike sa teškoćama. Nova školska godina donosi i neke novosti. Upisat će se 8 razrednih odjela više. Hoteljersko-turistička škola u Opatiji imat će jedan razred hoteljersko-turističkih tehničara više, a povećani su i odjeli u obrtničkim školama u smjerovima autoelektričar, elektroinstalater, automehaničar i strojobravar. Još jedan gimnazijski program u srednjoj školi na Krku, najvažnije još jedan razredni odjel medicinskih sestara u medicinskoj školi u Rijeci, u prirodoslovnoj i grafičkoj školi novi program intermedijski fotograf, u ugostiteljskoj školi Opatija u sklopu RCK novi program tehničar posluživanja i u tehničkoj školi dva programa po pola u razredu, tehničar za energetiku i brodograđevni tehničar. Završio je natječaj Primorsko-goranske županije za dodjelu financijskih potpora poduzetnicima u kulturi, na koji se prijavilo 9 predlagatelja s 14 projektnih prijedloga, izvijestio je zamjenik župana Vojko Braut. Odlučeno je da će se sufinancirati ukupno 9 izdavačkih projekata u ukupnom iznosu od 14.600 eura. Najavljeno je i raspisivanje drugog polugodišnjeg natječaja za financiranje programskih sadržaja elektroničkih medija, koji će od sutra biti otvoren do 21. lipnja. Na taj javni poziv mogu se prijaviti nakladnici regionalnih i lokalnih elektroničkih medija koji imaju sjedište, odnosno prebivalište u Republici Hrvatskoj i koji su upisani u knjige pružanja medijskih usluga, odnosno elektroničkih publikacija Agencije za elektroničke medije. U proračunu imamo za ovu namjenu osigurano 40.000 eura. Raspon sredstava namijenjen svakom pojedinom nakladniku, odnosno svakom pojedinom projektu, jeste od 1.000 do najviše 8.000 eura. Pročelnica Vahtar Jurković podsjetila je na cilj izdvajanja 40% biootpada iz ukupne mase miješanog komunalnog otpada. Najavljujemo da je danas objavljen javni poziv gradovima i općinama za sufinanciranje pilot projekata gospodarenja bio otpadom. Rok počinje teći od sutra i traje 15 dana. Za tu je svrhu županija osigurala 33.000 eura. U sklopu zelenog energetskog tjedna u Rijeci se održao energetski dan. Otvoren je solarni dnevni boravak turneje Dobra energija, na kojem je grad Rijeka ugostio stručnjake iz zelene energetske zadruge. Naš cilj je da pomognemo svim stanovnicima Hrvatske u energetskoj tranziciji i najlakši način u ovom trenutku je postavljanje solarne elektrane na vlastitu
objekt, na čijem objekt vlasti obiteljske kuće. Solarni dnevni boravak privukao je brojne građane koji su se mogli informirati o solarnoj energiji za kućanstva. Htio bih još više da se i bolje upoznam, zato sam došao ovdje, a i predavanje je danas i vjerujem da će sve što mu je potrebno doznati. To je već budućnost za Europu i trebat će dugo godina to. Da li možda i vi razmišljate o postavljanju solarnih panela? Za sad ne, ali mislim budućnost možda. Živite u privatnoj kući ili u stambenoj zgradi? Šta mislite, da li će to biti kompliciran proces, dogovoriti se sa svim sustanarima? Malo je, davno, da, točno, da. I više košta i sve. Riječ je o informativnom punktu na kojem su građani mogli popiti solarnu kavu, vidjeti sve komponente male solarne elektrane, te napraviti okvirni izračun investicije u vlastitu solarnu elektranu. Svima objašnjavamo da se ne radi o kupnji, nego se radi o investiciji u vlastiti objekt koja se može vratiti ovdje na području primorja u roku 6 do 7 godina, ovisno o tome koliko idealno imate pozicioniran krov u odnosu na sunce. Građani su dolazili sa mnogim pitanjima s obzirom da je za većinu postavljanje solarne elektrane još uvijek nepoznanica. Ljudi su dosta zbunjeni, ne raspolažu sa ispravnim informacijama, zato se i pojavljamo na dnevnom boravku da educiramo ljude, da objasnimo i nekako ih usmjerimo da razmišljaju na način na koji mi razmišljamo. Nakon toga nekako pokušavamo dogovoriti sa gradom nekakva sufinanciranja da je ljudima još lakše doći do svoje solarne elektrane. Proces je još uvijek dosta kompliciran i dugotrajan. Mi pokušavamo da to bude kraći rok i tu se trudimo, zato postojimo. Dakle, na sunčanoj strani je u stvari jedna platforma koja okuplja instalatere i građane. Znači, mi imamo i sunčani telefon i zapravo smo neprofitna zadruga koja postoji upravo za građane da vam možemo odgovoriti za sva pitanja i da ne lutate. Solarizacija je najveća na području Zagrebačke te Istarske županije, ali i Primorsko-goranska županija bilježi nagli porast tijekom protekle dvije godine. Grad Rijeka je jedan od pionira instaliranja solarnih panela i fotonaponskih elektrana na svoje javne objekte. 8 je takvih elektrana na području grada Rijeke, a pripremili smo i 21 projekt sa praktički glavnim projektom za instalaciju. Čekamo još uvjete financiranja od strane fonda. Ja se nadam da će to isto tako vrlo brzo biti doneseno. U Hrvatskoj oko tek 6000 privatnih kućanstava ima postavljene solarne elektrane. U sklopu projekta More spaja, udruga specijalne policije iz Domovinskog rata Ajkula provest će ekološku akciju čišćenja duž riječkog lukobrana. Naziv akcije je More spaja 30 godina zajedno. Obilježavanje 20. godišnjice dolaska Svetog oca Ivana Pavla II. U naš grad prije 20 godina. Tako da ćemo ove godine odraditi duž lukobrana upravo tu ekoakciju, jer znamo da je Sveti otac došao u Rijeku vozeći se katamaranom Judita, upravo duž riječkog lukobrana. Ovakvi su projekti bitan dio razvoja turizma u Rijeci. Moramo naći i ponešto vremena i za ovakve neke aktivnosti koje u biti nas upućuju na ono da sama zajednica mora voditi računa i o ekologiji, da mora voditi računa o području koje obitava i na ovakav način u biti pridodajemo se samoj aktivnosti. Na akciju su pozvani ronioci iz raznih dijelova Hrvatske. Već imamo odaziv da će nam doći ronioci iz Slovenije, doći nam ronioci iz Dubrovnika, Zagreba, Kutine, Siska, iz Osijeka, tako možemo slobodno reći da smo pokrili cijelu Hrvatsku i možemo upravo reći da je to ono što more spaja, ne samo more, nego i cijelu našu domovinu Hrvatsku. Ronioci će u riječko područje zaroniti ove subote 17.6. U sklopu Dana Svetog Vida i grada Rijeke na postamentima na Korzu otvorena izložba Rijeka sad i Rijeka nekad, fotokluba Rijeka. Dakle, imamo fotografija iz ove godine, prošle i pretprošle, i fotografija starih 70, 80, 50 godina. Uspoređujući kadrove, možemo vidjeti koliko je grad evoluirao, koliko se mijenja, koliko postaje bolje mjesto za život svojih građana. Svjedoči tome i sve veći broj turista i naravno ovo je možda najbolji način da im se prezentira bogata riječka povijest. Fotoklub Rijeka godinama provodi fotografske natječaje u koje uključuju autore i građane kako bi na što originalniji način interpretirali Rijeku. Brojne su zanimljive fotografije ovdje izložene, pričaju o bogatoj povijesti našega grada. Nekako ni sami nismo svjesni užurbanosti i dnevnoj dinamici života.
da arhitektura i obrisi rijeke nekako prođu možda i nezapaženo. Daniel Macura osvojio je nagradu Viktor Hreljanović za originalno interpretiranje rijeke. Izložba Fotokluba Rijeka izložba je s dugogodišnjom tradicijom. Onda se možemo vratiti 70 godina unatrag, negdje 50. godina, 52. Novi list Riječki piše: danas je otvorena izložba Fotokluba Rijeka na temu Rijeka danas. Što hoću reći, od tada svake godine Fotoklub Rijeka, da je članovi Fotokluba Rijeka, snimaju svoj grad i svoje građane i priređuju određenom prigodom i pokazuju što jest njihov grad. Još je duža povijest fotografije u Rijeci. U ovom gradu 1897. godine utemeljena je hobistička fotografija. A bez hobističke fotografije ne bi bilo ni jedne druge fotografije, ne u Rijeci, ni u Hrvatskoj, ni u svijetu. Nagradu diploma za visoku umjetničku interpretaciju riječkih motiva dobili su Mario Beganović, Darko Ivošević i Dubravka Kanjski. Dodjela nagrada održana je u Galeriji Principi. Pulsko je sveučilište objavilo natječaj za upis studenata na prvu godinu studija. Prijave su u tijeku, a najvažniji je datum 19. srpnja, zadnji dan prijava. Najvažniji datum je 19.7. u 13.59. kada se prijave zapravo završavaju. Međutim, treba posebno voditi računa o tome jer neki studijski programi kod nas na sveučilištu imaju dodatne provjere i onda su ti rokovi zapravo kraći. Radi se o programima Muzičke akademije koji budući studenti moraju predati prijavni list sa 30. lipnjem i sa još nekom dokumentacijom koja je na našim mrežnim stranicama, i radi se o maturantima koji žele upisati dizajn i audio vizualnu tehnologiju gdje je zadnji rok 3. srpanj. Kandidati koji žele upisati studij sestrinstva i programe Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti obvezni su dostaviti dokaz o zdravstvenoj sposobnosti, odnosno potvrdu liječnika medicine rada i liječnika školske medicine, ne stariju od 6 mjeseci. A za one koji žele upisati studij ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja i učiteljski studij na talijanskom jeziku, a koji nisu položili talijanski na državnoj maturi, bit će organizirana provjera znanja na B2 razini. Pulsko sveučilište nudi više od 60 studijskih programa na prijediplomskoj i diplomskoj razini. Pratimo trendove, pratimo potrebe tržišta rada i u tom kontekstu, evo, od ove godine kreću dva nova online studija, dakle pravi studiji na daljinu. Ponosni smo i veliki interes na naš novi studij dizajna i audio vizualne tehnologije koji je inovativan i interdisciplinaran i zapravo omogućuje studentima budućim svu kreativnost, a ono što je još važnije, nastavak u svom obrazovanju i zapošljavanju na jako velikom širokom području rada. Osim inovativnih studijskih programa, budućim je studentima na raspolaganju i novi kampus s tri paviljona s oko 400 ležajeva, dva restorana, pizzerija te brojna mjesta za druženje, sport i zabavu, ističu sa sveučilišta. Budućim studentima poručujemo da, evo, da je Pula zapravo idealan grad koji spaja tu stariju tradiciju sa nekakvim modernim sadržajima. Mogućnost zapošljavanja je isto velika preko studentskog centra i zapravo oni mogu sve, budući studenti mogu sve svoje strasti u kojima su možda maštali ovdje realizirati nekakve projekte i izabrati to kao poziv, a mi ćemo im kao profesori u tome, na tom cijelom putu pomagati.